Imam samo u SDP, ni u što drugo. Da li mislite da će SDP donijeti promjenu? Ako bo ovdje, uvijek. Svakako da su očekivanja Srpske demokratske stranke i mene lično velika, ali mislim da je pošteno red da sačekamo da se birališta zatvore, da čujemo rezultate, a onda ćete sasvim otvoreno čuti razmišljenja po tom pitanju. Znači, mnogo želimo dokazati svjetskim međunarodnim okupatorima da želimo živjeti ravnopravno u Bosni i Hercegovini. Želimo reći da smo mi Hrvati u Bosni i Hercegovini imali državu davno, davno prije nego što se znalo i za Clintona i za njegove međunarodne okupatore i za čitavo to masonstvo svjetsko. Hvala. Se i izjasne u kakvoj Bosni i Hercegovini žele živjeti i kako vide svoj položaj jednakopravan kao konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini. Ja očekujem u ostalom plebiscitarni odaziv hrvatskog naroda, možda iznad 80% i normalno za izjašnjavanje za deklaraciju o pravima i položaju hrvatskog naroda. Drago mi je da evo, u prije podnevnim satima nema nikakvih incidentnih situacija. Vidimo da je ovo središnje referendumsko povjerenstvo organiziralo referendum na najvišoj mogućoj razini. Ja mislim da nema nikakvih kršenja i tih takozvanih izbornih pravila i propisa gospodina Beri.